rijetki nisu čuli za Chesterfield namještaj. Neki će reći da je to namještaj koji ili volite ili ne volite, odnosno da ravnodušnost u njegovu slučaju ne postoji. Ipak, ne možete zanemariti povijest tog namještaja, zbog koje je vrlo vjerojatno i danas popularan. Pri spomenu Chesterfield sjedeće garniture, ne možemo se oteti zamišljanju scene u kojoj službeno odjeveni gospodin sjedi u prostoriji zagušenog svjetla, ispijajući brandy i pučkajući cigaru. Jer upravo se tako, tamno i u oblaku dima, doima prostor koji je Chesterfield garnitura krasila u svojim počecima. Vrlo vjerojatno nismo daleko od istine, a sada i povijest. Postoji više mišljenja o tome kako je sjedeća garnitura dobila ime, ali jedna je stvar tim pričama zajednička. Svi se slažu da je 1800. godine riječ Chesterfield opisivala fotelju i takozvanu sofu. Prepoznatljiva sjedeća garnitura s duboko sašivenim dugmadima, prošivenim presvlakama i niskom bazom sjedišta smatra se da je ime dobila po gospodinu Philipu Stanhopeu, četvrtom grofu od Chesterfielda, koji je prvi naručio takav komad namještaja. Ono što je u početku predstavljalo kožnu fotelju, odnosno trosjed, kasnije se razvilo u stil u kojem su izrađivani i drugi komadi namještaja, poput klupa, sjedala, ljuljački. Tijekom godina ti su komadi namještaja krasili kraljevske dvore, ugledne poslovne urede, hotele, restorane, gospodske klubove i luksuzne privatne kuće. U viktorijansko doba Chesterfield sjedeća garnitura je bila ključan komad namještaja u dnevnim sobama. I danas je sinonim za eleganciju i klasu u interijerima. Zanimljivo je da se garnitura od 19. stoljeća povezuje sa Sigmundom Freudom, koji je upravo na Chesterfieldu održavao svoje seanse hipnoze. Komad namještaja bogate povijesti i danas krasi mnoge interijere, a ovisno o stilu uređenja, izvodi se i u različitim materijalima. Tako danas nije neuobičajeno imati Chesterfield garnituru od baršuna. Dodate li klasičnoj kožnoj garnituri vodovodne cijevi i kotače, te izaberete plavu verziju, idealno će se uklopiti u industrijski interijer. A za ljubitelje klasike imamo klasičnu priču u kombinaciji s foteljom. I kad čujete cijelu ovu priču, poželite si jedan takav komad namještaja bogate povijesti u svojemu domu, čak i ako do sad niste bili njegov ljubitelj.